ako bi Boga, kojeg se jedino bojim, neću stati. Ja ću pisati i pisati, ostaće makar slovo kad prestanem disati. Ovu pjesmu koju ćete večeras čuti napisao sam u mom selu Gorica četvrtka 9.6.2016. godine u 3 sata i 2 minute. Ja kad odem moje selo rijetko spavam, prebirem slike, prebirem sjećanja i priče mojih preživjelih komšija koji svakog dana nestaju. Zločin i sjećanje. Sjećati se znači voljeti. Voljeti znači živjeti. Zaboraviti znači iznova umirati. Čovjek u smrtnoj rani što moli, i moma golobradi sa dva umiranja, i starica što se u pamenu gubi, užasne slike zločina. Doletile su u zoru, crne ptice iz gaja, za mrvu duše što je čekala na kućnom pragu. Sjećati se da bi se tek rođeni znali. Voljeti da ne upoznaju mržnju. Zaboravljati da ponovo bi umirali. Hvala vam.